pokušaj. Ima Jeletić to uvjerljivo, visoko, pokazala su to ona prva dva skoka kada je malo se ljuljala letvica, a sada je ovo bilo Ima Jeletić to uvjerljivo. Igara u Tokiju, a ima jednu srebrnu medalju u dvorani. 4-7-7 je evo odlučila ići Tina Šutej, što bi bio Jeletić Hrvatska. Idemo! Opet je malo falila, ali odlična forma već na početku sezone.